Dobar vam dan u vijestima Slavonsko-brodske televizije. Udio turizma u emisiji CO2 približno jednak udjelu kemijske industrije, a kada bi turizam bio država, bio bi peti na listi najvećih zagađivača. Ovo su samo neke od zanimljivih informacija koje su se mogle čuti na središnjoj konferenciji projekta Dobra klima za turizam, koju provodi udruga Eko Brezna. U sklopu aktivnosti održan je i okrugli stol na temu održive poljoprivrede. A kakva je međusobna interakcija klime i turizma, jedno je od glavnih zadataka koje pokušava otkriti ovaj projekt. Kroz projekt Dobra klima za turizam obrađujemo zapravo tri područja. To je turizam, poljoprivreda i energetika. S obzirom da su ta tri područja zapravo jako povezana i sva tri na neki način trpe posljedice klimatskih promjena, ali isto tako sva ta tri područja mogu i utjecati na klimatske promjene. U Slavonskom Brodu jučer je gostovao Hrvatski paraolimpijski odbor. Cilj je bio predstaviti novu strategiju razvoja parasporta, koja je i službeno na snazi od veljače ove godine. Ona predviđa smjer razvoja svih vrsta sportova za osobe s invaliditetom i djecom s teškoćama u razvoju, no i mjere kako do tih ciljeva doći. Iako se parasport u Hrvatskoj posljednjih 10 godina razvija i u njega se sustavno ulaže, trenutno od 20 županija, u 11% je županijski parasportski savezi, dok ih u drugima treba tek osnovati. Brodsko-posavska županija ima županijski i grad svoj gradski savez i parasportovi se sve više razvijaju. Vjerujem da ćemo i proširiti paletu sportova kojima se bave osobe s invaliditetom u Hrvatskoj. Imamo negdje aktivnosti, ali nemamo još državna natjecanja. Jel? A ovoga isto tako i da ćemo proširiti razvojne aktivnosti. Drago mi je da je ova radionica napravljena u Slavonskom Brodu, jer je Slavonski Brod, ajmo reći, u ovom dijelu Hrvatske u Slavoniji predvodnik parasporta, ajmo tako reći, i kroz jedan projekt jačanja kapaciteta tri trenera su zaposlena i napravili smo u zadnjih godinu dvije dana zaista jako puno. Svoj djeci je omogućeno uključivanje u sportske aktivnosti, tako da smo još pojačali rad udruga, osnovan je paraatletski klub, od ranije paraplivački klub. U galeriji Ružuvić ovoga tjedna otvorena je izložba pod nazivom Fake News autora Stjepana Šandrka, koji se brodskoj publici predstavio s 15 recentnih radova iz tri ciklusa. Na njegovim slikama miješaju se prizori virtualne stvarnosti, masovnih medija i realnosti. Njihova interakcija, kako je istaknuto, ponekad može izgledati bizarno, nadrealno ili čudno, ali Šandrk u svojim radovima ne kritizira. Stjepanu Šandrku ovo je prva samostalna izložba u Slavonskom Brodu, ali brodskoj publici nije potpuno nepoznat, naime sudjelovao je već na akvarelističkoj koloniji Sava. Inače i tu je uljena platno. Sad slike su dosta različite jer to je sve isti ciklus, ali nekako tek mi u nastanku. Zadnje je trajao 5 do 10 godina, tako da ovdje je tek biran kutev iz kojih ću pristupiti, pa su dosta različite i tematski formatom, ali da, nekakvi srednji format i uljena platno. Slikarstvo njegovo je slikarstvo sa elementom alegorije, sa elementom metafore. Svjetovi koje slika su zapravo svjetlovi koji se negdje granično dodiruju, virtualni svjetovi, svjetovi dakle digitalnih medija, interneta, internetski sadržaj i naravno svijet u kojem mi živimo, u kojem obitavamo, dakle ovaj realni svijet. Škola nogometa Željezničar organizirala je svoj tradicionalni 7. ljetni kup Slavonskog Broda, koji se kroz 3 dana igrao za 3 kategorije na terenima stadiona Stanko Vlajnić Dida uz nastup 63 ekipe. Nastupili su Limačići, Limači te mlađi pioniri, dok su na ovom turniru igrali mlađi uzrasti iz najvećih hrvatskih klubova Zagrebačkog Dinama, Splitskog Hajduka i Osijeka. Osim njih, tu su bile ekipe iz susjednih zemalja Mađarske, Bosne i Hercegovine te Slovačke, dok je ovo do sada bio najjači turnir koji je za ove uzraste organizirala škola nogometa Željezničar. Kod Limačića je do naslova došla Batrina koja je u finalu s 1-0 bila bolja od Osijeka, koji je zato slavio u mlađim pionirima, pobjedivši u finalu s 1-0 Zagrebački Dinamo. U obje ove kategorije za Limačiće i mlađe pionire Željezničar se borio za 3. mjesto,
ali su upravo splitski Hajduk kod Limačića i zagrebačka Lokomotiva kod Mlađih pionira bili uspješniji od mlađih domaćih nogometaša. Isto se ponovilo i u trećoj kategoriji kod Limača, u kojima je do naslova ponovo došao Osijek, dok je Željezničar i treći puta poražen u susretu za treće mjesto, ovoga puta od Požeške Slavonije s 1-0. Znači, sve ove ekipe koje se danas odazvale došli su zbog toga zato što igramo 10+1. Znači, sudci su odazvali, znači, jučer smo mi odradili, znači, suđenje i to, bilo nam je Hajduk. Hajduk, Osijek, Baterina, na kraju je Baterina pobjedila, znači, uvjerljivo. I na to im čestitam, ali sve u svemu, sve okej. Okay. Do kraja dana očekuje nas pretežno sunčano vrijeme, povremeno uz umjerenu naoblaku. Vjetar će biti većinom slab, a najviša dnevna temperatura zraka uglavnom između 26 i 31 Celzijev stupanj. Toliko u današnjem pregledu vijesti. Hvala vam na pozornosti. Ostanite i dalje uz program Slavonsko-brodske televizije. Doviđenja.